T-Racers, Turbo Tuning Teams, 19. Gospodin Miner. Hej, natjecatelji, ja sam gospodin Miner i ako ste došli gledati T-Racer utrku, pogriješili ste. Ovo nije utrka, ovo je mačji kašalj. Stanite, gospodine Miner, policijska naredba. I veliki junak Turbo Citya. Ovo dvoje su mi za petama, moram se negdje sakriti. Gradsko odlagalište je savršeno mjesto, a ta vrata nisu ništa za razbijača. Razbijač, kugla za razbijanje od 5 tona koja će smrskati sve što ti se nađe na putu. Pazi! Nitrokop, sumnjivo mi je ovo odlagalište. Ako gospodin Miner dolazi ovdje, to je zato što je pripremio nekakvu... zamku! Što je to? Dobrodošli u odlagalište Turbo dizalica. Turbo dizalica, ogromna dizalica Turbo Citya, strah i trepet svih vozača i uništavatelja automobila. Ovo nije normalno. Sve nas dovodiš u opasnost. Ha! Uz brzo putovanje ja nisam u opasnosti. Brzo putovanje koristi tajne trikove taksista kojima se može teleportirati bilo gdje u gradu. Kako si mogao to učiniti? U pomoć! Neka me netko spasi! Ne bi li super junaci trebali spašavati ljude, a ne obrnuto? Dizalica predstavlja opasnost za grad. Pomozite mi je zaustaviti. Ja da vama pomognem. Dobro, Nitrokop, reći ću ti kako pobijediti turbo dizalicu. Da bi rastavio turbo dizalicu, moraš se zavući pod nju i preuzeti kontrolu. Sjajno, ja ću dovršiti ovo čudovište. Jadan on, direktan napad na turbo dizalicu je ludost! Ne, prevario si me. Ovo je moje vrijeme. Sada kada je turbo dizalica okupirana, mogu je pobijediti. Neka me netko spusti odavde. Nitrokop, baš smo dobar tim. Ti kao mamac, ja kao najbolji T-Racer vozač bjegunac. Ne zaboravite nas lajkati i pratiti naš kanal. T-Racers, Turbo Tuning Teams.